Sat razredne nastave u neuobičajeno vrijeme prekida zvono. Slušaj, stop, obuci jakne, obuci jakne. U tišini, u najvećoj tišini obuci jakne. I slušaj dalje, obučete jaknu i idete iza mene. Martina, daj mi. Dok se gust dim širio školskim hodnicima, mališani su slijedeći upute učitelja mirno napuštali učionice i zgradu škole. Zovem iz osnovne škole Galdovo, imamo požar u kuhinji. Molim vas da pozovete vatrogasce. Samo nekoliko minuta od poziva dolaze vatrogasci. Provjeravaju jesu li svi napustili školu i počinju gasiti požar. Učenici nisu znali da je riječ o simuliranom požaru i vježbi. Iako već znaju što učiniti u slučaju požara ili nezgode, danas su, kažu, puno toga naučili. Što si naučio danas? Da trebamo biti mirni i lagano izaći van. Naučila sam da trebamo brzo izaći. Znaš li u slučaju nekakve nezgode ili nečega, ako vidiš koga trebaš nazvati, koji broj trebaš okrenuti? 112. Edukacija je najbolja prevencija, a pokazne vježbe djeci će dočarati stvarnu kriznu situaciju u kojoj bi se mogli zateći. Mislim da je ovo jako dobro da djeca vide jednu stvarnu situaciju, jer javna postrojba je imitirala i požar. Znači, bilo je i dim, ne pravi dim, to je bio umjetni dim, ali djeca su doživjela sve ono što bi se desilo da dođe do stvarne situacije. Ovo smo htjeli zapravo samo još jednom potvrditi i mi i djeca da možemo u datom momentu, da ne daj Bože zatreba, da znamo kome se možemo obratiti i na koji način reagirati. Nakon vježbe djeca su mogla izbliza razgledati vatrogasno vozilo i opremu svakog vatrogasca.